morning, children. Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, thank you. How are you this morning? My eyes are a square, but I'm okay. My nose is a triangle, but I'm okay. For I miss the shape head. Take your card, one card. Okay. Tell me, what is this? Ovo su prvaci čiji su roditelji izabrali da budu dio pilot projekta Ministarstva prosvjete koji podrazumijeva da se dio nastave, desetak minuta prvog časa, izvodi na engleskom jeziku. Djeci je u početku kroz igru, a potom i kroz razgovor omogućen novi način usvajanja znanja iz svih predmeta osim crnogorskog. Kako kaže učiteljica Marija Radović, za prvake je i sam polazak u školu novine, pa samim tim i nastava na stranom jeziku za njih predstavlja dodatan problem. Ipak, kako dodaje, djeca su se dobro prilagodila. Cilj je da djeca zapravo na crnogorskom jeziku savladaju sve vaspitno-obrazovne ciljeve, kao i svi njihovi vršnjaci, s tim što je dodato da pojmove koje obradimo u sklopu tih vaspitno-obrazovnih ciljeva, oni savladaju i na engleskom jeziku. Za sad je to išlo dosta dobro. Učiteljima je u saradnji sa Britanskim savjetom organizovana dodatna edukacija, ali je, kaže Radović, za izvođenje nastave na engleskom jeziku potrebno mnogo pripreme. Zato imaju pomoć i od redovnog nastavnika engleskog jezika. Na svojim časovima neke vaspitno-obrazovne ciljeve koje smo mi savladali u toku našeg nastavnog časa, djeca također provježbaju i sa nastavnicom engleskog. Tu je potrebno naći sadržaje koje treba prilagoditi tom uzrastu da bi nastavu učinilo zanimljivijom i nešto što djecu ne bi zamorilo, nego što bi oni sa lakoćom prihvatili i pamtili. Tako da je potrebno dosta i resursa i, eto kažem, opet i slikovnih materijala, dosta literature. Ipak, da li je i koliko dobro da djeca od prvog razreda slušaju nastavu na engleskom jeziku, pokazat će rezultati na kraju godine. Još uvijek je rano govoriti o nekim analizama, znači mi samo imamo period prilagođavanja, ali nema nikakvih izuzetaka u odnosu na ostala odalenja, što je znači pozitivno i neku analizu ćemo tek nakon dužeg perioda, znači krajem godine. U Ministarstvu prosvjete kažu da za sada sve ide planiranom dinamikom i ističu da djeca na ovaj način usvajaju znanje koje je potrebno savremenom društvu. S obzirom da će se djeci koji imaju to napredno, odnosno funkcionalno znanje jezika, otvarati dalje u toku školovanja jako velike mogućnosti, posebno ovdje mislim na mogućnosti za učeničke i za studentske razmjene. Dakle, mi smo za sada vrlo zadovoljni načinom na koji teče ovaj pilot projekat. Pored odjeljenja u Podgoričkoj školi, dio nastave na engleskom jeziku pohađaju i prvaci u Nikšiću, Danilovgradu i Petrovcu, dok u Beranama nije bilo dovoljno zainteresovanih kako bi se takvo odjeljenje formiralo. Iz ministarstva najavljuju i obuku nastavnika iz svih predmeta da bi se učenicima omogućilo da nastavu na engleskom pohađaju do kraja osnovnog obrazovanja.